ja sam uvijek željan izazova i danas od 55 godina isto me nešto radi, isto volim da ta želja za nekim uspjehom. Nikad me nije motivisao novac i nikad mi nije to bila želja. Ja novca nikad nemam jer uvijek investiram više nego što imam i isplaniram što ću zaraditi za 2 godine, onda pođem u banku i rečem evo pa ću vratiti za 2 godine. Tako da te moje ideje uvijek fali novca, ali me nije to motivisalo. Motivisao me ta želja za tim uspjehom, tu neku viziju svoju koju zacrtate, ne znam, kad smo, eto, primjer radi Siciliju, kad smo ja i kum to krenuli, mi smo zamislili bili, evo, mi ćemo da napravimo lanac od 8-9, pa to će da bude interesantno, pa će da bude drugačije, pa će da bude puno i tako dalje. I mi smo živjeli 10 godina za tu ideju i gradili je i dočekali to posle 10 godina.